Donald Trump i dalje dominira predsjedničkom utrkom među republikanskim kandidatima. Nedavne ankete pokazale su da mu republikanski glasači daju više ocjene od svih njegovih suparnika po pitanju borbe protiv terorizma. Ovo više neće biti izbori za lijepo ponašanje, čak i kad se ja ne ponašam lijepo. To će biti izbori o kompetentnosti, pameti i izdržljivosti, jer bez toga naša zemlja je gotova. Ona je gotova. Na posljednjoj republikanskoj debati njegov suparnik Jeb Bush doveo je u pitanje Trumpovu spremnost za vodstvo. Ako ja postanem predsjednik, ja ću biti vrhovni zapovjednik, a ne vrhovni agitator ili vrhovni razdjelitelj, i ja ću svojim vodstvom ovu zemlju učiniti sigurnijom za sve. Stručnjaci su smatrali da bi fokus na sigurnost mogao pomoći kandidatima establishmenta poput Busha, ali nije ispalo tako, kaže analitičar Stuart Rothenberg. Kriza u vanjskoj politici ili okruženje s fokusom na obranu i nacionalnu sigurnost pomoglo bi kandidatima s izvjesnim ugledom i iskustvom u vanjskoj politici i na planu nacionalne sigurnosti. No prema dosadašnjim pokazateljima to je pomoglo samo najglasnijem i najneobuzdanijem kandidatu, a to je Donald Trump. Naglasak na sigurnost možda je pomogao i demokratskoj kandidatkinji Hillary Clinton u dobijanju većeg vodstva nad suparnikom Berniem Sandersom. Clintonova želi intenzivirati vojnu kampanju protiv boraca Islamske države, ali sumnja u strategiju nekih republikanskih kandidata. Obećati bjesomučno bombardiranje dok se od svega ne napravi pustinja ne čini vas da se doimate jakim. To čini da zvučite kao da ne znate što radite. Tijekom posljednje debate demokratskih kandidata, Bernie Sanders je priznao da Islamska država predstavlja prijetnju, ali je upozorio protiv ponavljanja grešaka iz prošlosti. Sjedinjene države moraju voditi, ali Sjedinjene države nisu svjetski policajac i one ne smiju biti angažirane u vječnom ratu na Srednjem istoku. Fokus na terorizam i sigurnost mogao bi pomoći Clintonovoj u preliminarnim izborima demokratske stranke, ali ona bi se trebala odvojiti od predsjednika Baracka Obame u općim izborima, kaže John Fortier iz Centra za dvostranačku politiku. Na planu vanjske politike popularnost predsjednika kod glasača bitno je smanjena. Općenito ga smatraju slabijim u vanjskoj politici, a posebno po pitanju terorizma. To međutim nije naškodilo njegovoj ukupnoj ocjeni, no daje prostora republikancima da dobiju na snazi. Prvi pravi test za sve pretendente na predsjednički položaj bit će početkom februara i New Hampshire.